U ovom izdanju objavljujemo. Šta je cilj konvencije o lažnom bosanstvu u režiji agenata SDO? Kako Srbija može izbjeći da se svede na beogradski pašaluk? Nakon prijave doktora Garaplije, ko će uhapsiti Bakira Izetbegovića? Zašto imamo manje izbora na predstojećim lokalnim izborima? Sekularandisanje. Zašto Hođa i Pop nisu blagosiljali hrvatske pašte? Bošnjačka katarza. Šta je istina o bošnjačkim zločinima na Bradini? Rock and roll hronika 55 godina Woodstocka, turneja bijelog dugmeta i promocija knjige o indeksima. Šta je pesnik Srbima, a šta pjesnik Bošnjacima? Podsjećanje na Tuzlarije o hašišarima od prije 33 godine. I na kraju, kako je šejh Elvedin Pezić postao opasnost za Bošnjake?